Lana je u Sašu prošle subote uspjela uživati u nastupu. Bila mi je panika, ali istovremeno sam nekako uspjela uživati u tome. Ti si odglumila zapravo ovu pjesmu. Znači kako nisam na svom terenu i to, i onda sam malo stisnuta bila. Moglo je biti fantastično, moglo. Nije bilo. Gušt je bilo i prolazit kroz neku laninu tremu. Pusti ručnu, pušiti se iz guma. I ovo što smo čuli mi je definitivno bilo u skladu s tim da možemo bolje i više. Ovaj tjedan su uz pjevanje uvježbavali spuštanje ručne. Ja, samo pjevaj tako pa će biti I see loše ocjene. Stvarno ono dobra konstruktivna kritika. Zrinko nam je rekao da malo spusti tu ručnu, tako da smo se pogotovo s tim zabavljali ovaj cijeli tjedan. Na što moraš paziti? Da otvaram usta na vokalima i da izgovaram riječi. Mi to je fakat kao da startaš učit svirat novi instrument. Uopće nije lako. Sad si malo sfalšala. Ne, ovaj pred nama je jedan od najvećih soul hitova. Ali nemoj tako ići ko da režeš meso. Pa soul ti je ono kad trijaš piva sa dušom, razumiješ kao šta ime kaže od toga žara. Nemoj da te bude strah. Tu su dva sjajna vokala koje su to pjevali u originalu i eto još jedan koji će to pjevati u subotu. To sam ja. Mislim, u tome je težina ove čitave stvari. Tako je. Zato što nastupam jako ja, znaš, u kazalište se uvijek možeš malo sakriti za lika. To mora biti vedro, to mora biti pozitivno, to mora biti plesno, pod broj 1. Super. Super. Ručna je definitivno dole. Ain't no mountain high enough. Nema tako visoke planine koju ne mogu svladati. Lana i Saša. Listen, baby. Ain't no mountain high. Ain't no valley low.